Zapovjed za napad je došla tijekom noći zapovjednika 125. Beogradske pukovnije. Kao što je zadnji put naziv akcije bio Pjesak, ovaj puta je Oluja. Znači, sada ste u Oluji. A po završenoj topničkoj pripremi uspostavljamo mostobran i počinjemo sa prebacivanjem snaga. Tada je najkritičniji moment. Po oslobađanju više od sela Hrvatska Dubica organiziramo obranu državne granice na rijeci Uni u selu Hrvatska Dubica. To je jedino novo što nismo imali u predviđenoj našoj zadaći. Ajmo na izvršenje zadaće. Neću vojsku i... Slušam. Postupi po signalu Grom. Dakle, dečki, krenulo je. Krenulo je. Riz 2. Ajde, idemo. Daj, stani. Ide. Morić, ovdje sprit, da li me čuješ, prijem. Poreć Feri, ono što imaš zapovjeđeno. Risovima po redoslijedu, okret. Reza, javi prvom odu. Slušam. Nema problema, tu gdje jesi, budi. Okay. Dva Munja, da li me čuješ, prijem? Nisam dugo. Dva. Veslaj, duboko unutra sa rodi, znači. Ostavi Veslu, samo lijevo. Ajmo sad. Ajmo, stiški. Ajmo, mora ići mater, mi jebe. Oho, sad. Ajmo, tiskaj. Ide. Tiskaj. Između vas. Ovako, ovdje ispred vas nalazi se prosjeka. Trebate doći do ovog puta tu i onda idete desno putem do prosjeke. Znači, kad dođete do te prosjeke, onda krećete dolje na jug. I samo ravno, tu su naše snage, sve pod kontrolom, nema nikakvih problema. Znači, i taj top mora ići. Su na 30 taktičkih smjerova u područjima odgovornosti zbornih područja Bjelovar, Zagreb, Karlovac, Gospić i Split. Hrvatsko zrakoplovstvo svojim je djelovanjem uništilo radio-relejno čvorište Ćelavac, te jedno zapovjedno mjesto četničkog korpusa i jedno zapovjedno mjesto brigade, objavila je politička uprava Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Poziv predsjednika Republike Hrvatske
doktora Franje Tuđmana. Hrvatskim građanima srpske nacionalnosti iz okupiranih područja Knina, Gračaca, Lapca, Korenice, Slunja, Mora i Petrinje. Budući da su propali svi dosadašnji pokušaji pa i jučerašnji pregovori u Ženevi i hrvatskih vlasti i međunarodne zajednice za mirnu reintegraciju hrvatskih okupiranih krajeva,